Putnički vlak iz Savskog Marka Zaprešića dolazi na 34. kolosijek. Putnički vlak za Zaprešić Savski Mark Garnicu stoji na prvom peronu. Putnički vlak za Zaprešić Savski Mark Garnicu stoji na prvom peronu. Polazi u 17 sati 6 minuta. Obavješćujemo putnike da će ubrzani vlak za Dugo Selo Vrbovec Bjelovar s redovitim polazom 17 sati 9 minuta u ulazku kasniti oko 15 minuta. Obavješćujemo putnike da će ubrzani vlak za Dugo Selo Vrbovec Bjelovar s redovitim polazom 17 sati 9 minuta u ulazku kasniti oko 15 minuta.
Jest miłosierdzia, dobroci,